Poštovane Hrvatice i Hrvati, dragi građani Hrvatske, kad sam prije 15 godina svojom voljom napustio politiku, mislio sam da ona više neće biti dio mog života. Od tada svoju energiju usmjeravam prema svom liječničkom pozivu, znanosti, razvoju novih tehnologija i posebice edukaciji mladih. I evo me danas s odlukom da se kandidiram za predsjednika Republike Hrvatske, jer Hrvatska treba promjenu. Hrvatska može i zaslužuje bolje. Duboko sam uvjeren da najteža kriza koja se može dogoditi jednom narodu jest ona moralna, koja ostavlja duboke tragove u svakom čovjeku. Ako se na krizu morala nadovežu podjele unutar tog istog društva, nemoguće je napraviti ozbiljan iskorak u budućnost. A budućnost ovisi o tome što radimo danas. I nje nema bez snažnog, složnog i sretnog naroda. Kao predsjednik želim vratiti uzajamno poštovanje i uvažavanje u govoru i ponašanju u hrvatsko društvo, posebice u politiku i javni život. Ne zaboravimo, predsjednik Republike uz strogo definirane ustavne ovlasti ima golem autoritet koji počiva na rezultatima neposrednih izbora. I baš zato predsjednik se mora ponašati onako kako bismo željeli da se ponašaju svi građani. On mora biti simbol zajedništva koji će pružati stabilnost i ulijevati povjerenje svim građanima u institucije Hrvatske države. Predsjednik predstavlja i zastupa Republiku Hrvatsku u zemlji i inozemstvu. Naša opredjeljenost zapadnim vrijednostima je neupitna, kao i naša strateška partnerstva. S druge strane, u zemlji predsjednik treba biti onaj koji povezuje sve, bez obzira na političke, vjerske, nacionalne ili druge razlike. Predsjednik je i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske. Svi smo mi prolazni na svojim funkcijama, bez obzira na to radili se o predsjednicima, premijerima ili ministrima. Ali Hrvatska vojska će biti tu dok je i Hrvatske. Vojska je uvijek iznad politike. I u razvijenim demokracijama svijeta nezabilježeno je da se o stanju u vojsci vode javne rasprave i polemike. Ne zaboravimo, Hrvatska je nastala uz goleme žrtve i doprinos branitelja, a danas Hrvatska vojska najsnažniji je čimbenik mira i sigurnosti. Nedvojbeno, politika treba i mora biti isključivo rad za opće dobro, pa ću kad su u pitanju životni standard naših građana biti najglasniji. Kao predsjednik ću učiniti sve da građani Hrvatske imaju život ispunjen blagostanjem i smislom, a Hrvatska mora postati država reda, pravde i prilika za sve. U svijetu globalizacije Hrvatska može opstati i sudjelovati u kreiranju procesa samo ako na zajedništvu i partnerstvu s drugima gradi svoju budućnost. Istodobno mora duhovno i intelektualno biti povezana sa iseljenom Hrvatskom, a sa posebnom pažnjom treba voditi računa o pravima Hrvata u Bosni i Hercegovini. Poštovani, ulazim u ovu političku utakmicu potpuno neopterećen, profesionalno ostvaren, čista srca i mirne savjesti. Pridružite mi se na ovom putu koji će, uvjeren sam, završiti pobjedom pristojnosti, dobrote i međusobnog poštovanja, ali i svih drugih vrijednosti koje su nam usadili naši roditelji. Izgradimo zajedno uljuđenu, stabilnu i sigurnu Hrvatsku, jer budućnost naše domovine ovisi isključivo o nama.